potpisan ugovor za cjelovitu obnovu osnovne škole Krapinske Toplice. Na području grada Klanjca potresom oštećeni objekti od povijesne važnosti. U sklopu projekta Za koči osnovnoškolcima podijeljeni edukativni materijali. Udruga umirovljenika Šibice pokrenula humanitarnu akciju. Izložba planinske panorame u Vrbovcu. Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite vijesti Televizije Zapad. Danas se u Krapinskim Toplicama održalo potpisivanje ugovora za izvođenje radova na cjelovitoj obnovi zgrade osnovne škole Krapinske Toplice, koja je oštećena u potresu u prosincu 2020. godine. Ugovor vrijedan 2 milijuna i 450 tisuća kuna sa izvođačem radova potpisao je župan Željko Kolar. Općina Krapinske Toplice pretrpjela je značajne štete tijekom velikog potresa prošle godine, a zgrada na kojoj su zabilježene najveće upravo je ona osnovne škole Krapinske Toplice. Iz toga razloga škola je bila zatvorena, a kako bi se djeca što prije vratila u klupe, županija je brzo reagirala s početkom sanacije škole. Danas smo ovdje potpisali ugovor o nabavi radova za cjelovitu obnovu zgrade osnovne škole Krapinske Toplice pogođene potresom. Naime, Krapinsko-zagorska županija je, sukladno članku 131 Zakona o javnoj nabavi, provela pregovarački postupak koristeći skraćene rokove za dostavu ponude zbog iznimno žurne situacije. Najveća pojedinačna prijavljena šteta naravno se odnosi na osnovnu školu u Krapinskim Toplicama. Upravo smo imali priliku čuti u kojem iznosu se radi. Proveden je postupak izbora izvođača gdje će dakle bruto iznos koji treba izdvojiti za to biti oko 2,5 milijuna kuna. Sami radovi na sanaciji završit će se u sljedećih nekoliko mjeseci. Radovi predviđeni u unutrašnjosti su nekih mjeseci pol dana. Isto tako se predviđa na vanjskoj fasadnoj ovojnici isto nekih mjeseci pol dana. Znači u nekih 3 mjeseca bi sigurno svi radovi koji su obuhvaćeni sveobuhvatnom cjelovitom obnovom naše škole bi bili završeni. Kako je škola zatvorena, nastava će se odvijati prema modelu C, dok se nastava u područnim školama za niže razrede odvija prema modelu A. Grad Klanjec pretrpio je velike materijalne štete nakon potresa od 6,2 po Richteru koji se dogodio krajem prošle godine. Neki od oštećenih građevinskih objekata su od povijesne važnosti za grad Klanjec. Grad Klanjec broji materijalnu štetu uzrokovanu potresom u milijunima kuna. Ponajviše su stradali javni objekti. Stradale su i naša gradska knjižnica, stradala je crkva, župni dvor i mnoge kuće u Klanjcu. I evo, mi smo prema prvim procjenama napravili sa statičarima, obišli teren, napravili procjene i prema prvim procjenama šteta bi bila negdje oko 15 milijuna kuna samo u gradu Klanjcu. Dvije žute naljepnice dobili su stambeni objekti, a stradali su i oni sakralni. Stradal je i samostan, pogotovo naša crkva gdje se urušili dio plafona. Župan Krapinsko-zagorske županije proglasio je elementarnu nepogodu, no to znači da država može najviše participirati s 5% doprinosa za sanaciju štete. Ljudima u svakom slučaju bi na neki način trebalo pomoći. Znate da su naša proračunska sredstva vrlo limitirana. Klanjec i ostatak županije u sva područja pogođena potresom sad čekaju prve korake u vlastitoj obnovi. Jutros se u osnovnoj školi Ljudevita Gaja Zaprešić odvila podjela radnih bilježnica o prometnim pravilima. Radi se o projektu Za koči, u sklopu kojeg zamjenik gradonačelnika Alan Labus ide po osnovnim školama te učenicima drugih i trećih razreda dijeli brošure za edukaciju. Grad Zaprešić trudi se da dijete već onoga dana kad izađe iz kuće ili stana i krene prema školi primi prvu informaciju o tome kako se treba ponašati u prometu. Brošure za edukaciju i roditelja, ne samo djece, podijeljene su u sklopu projekta Take a Break, odnosno Za koči. Međunarodnog je karaktera, to financira Hrvatsko-švicarska asocijacija. Na razini vlade Republike Hrvatske i ureda koji financira takvu prekograničnu suradnju. Radni materijali mnogo znače za edukaciju djece osnovne škole Ljudevita Gaja Zaprešić.
i roditelji dobijaju za sebe brošure, tako da sam sigurna da će zapravo kod kuće proraditi zajedno s njima i brošure za roditelje i brošure za učenike, a učenicima će njihova brošura sigurno biti dragocjena. Kad je u sklopu istog projekta Escape Room stigao u Zaprešić, djeca su bila oduševljena. Kao mali prometni detektivi, kako glasi sam naziv ove radne bilježnice, sigurno će dobro utvrditi gradivo. Čim se spominje riječ detektiv u naslovu, to je tamo nekako za druge i treće razrede vrlo primamljivo i vjerujem da će im biti drago raditi s njima. Grad Zaprešić već niz godina, kako u teoriji, tako i u praksi, radi na edukaciji najmlađih u prometu. Valja podsjetiti na ulaganje grada u prometnu infrastrukturu, duge uspornike postavljene na terminalu, kod srednje škole i na trgu doktora Franje Tuđmana, kako bi se prije svega zaštitili oni najugroženiji u prometu. Udruga umirovljenika Šibice, grad Zaprešić, otvorila je poseban račun za pomoć umirovljenicima grada Zaprešića koji su u potresu od 29.12.2020. ostali bez svojih domova. Udruga sudjeluje u brojnim humanitarnim akcijama, a ovog puta pomoć će pružiti svojim sugrađanima treće životne dobi. Smatrajući da su zaprešički problemi nastali u potresu kod Petrinje ostali po strani, Udruga umirovljenika Šibice odlučila je otvoriti račun za pomoć umirovljenicima koji su iseljeni iz teško oštećenih zgrada i stanova u zaprešičkoj staroj jezgri. Tu živi i dobar dio naše populacije, starijih umirovljenika i naših članova. Tako da smo došli na ideju da bi zajedno pokušali prikupiti financijska sredstva koja će sasvim sigurno vlasnicima stanova u zgradi, ako će se kućiti dobiti ponovo stanove, biti potrebna za kupnju, znači, kućanskih ili aparata ili jednostavno određena financijska pomoć koju ćemo mi uspjeti skupiti. Donirati se može i putem povjerenika, a račun je otvoren strogo namjenski. Gdje će biti točno ta sredstva locirana i namijenjena, a i način kako bi možda omogućili našim umirovljenicima, možda im je teško doći, pa smo onda i dio naših povjerenika će moći prikupiti sredstva preko uplatnice koji ćemo predati blagajnici, a ona će tada to na naš žiroračun proslijediti. Tako smo već sada i prikupili dio sredstava. Donacija oštećenim umirovljenicima u potresu vrši se na IBAN HR 51 23 90 00 11 50 00 468 ili putem povjerenika Mirjane Katarinčić, Branke Miljak, Josipa Ljubića i Josipe Novoselec. Planinarenje ima dugu i bogatu tradiciju na hrvatskom tlu, čiji prirodni reljef omogućuje iznimne mogućnosti za ovu rekreativnu aktivnost, bez obzira na starost i iskustvo. Ljubav prema planinarenju, prirodi i fotografiji jedan je Vrbovčan spojio u izložbu koja je sljedeća dva tjedna postavljena u njegovu gradu. Jučer je u izlogu Narodne knjižnice Vrbovec postavljena izložba fotografija planinske panorame autora Dubravka Stipančeka, iskusnog vrbovečkog planinara i fotografa. Fotografije prikazuju dijelove Julijskih Alpi, zatim Prokletija, Gorskog Kotara, a najvećim dijelom je zapravo pozornost pridao Velebitu Dubravko, jer na Velebitu najčešće i boravi. Ta je motiv Velebita i na plakatu ove izložbe kolege Dubravke Stipančeka. Izložba o bezvremenskoj magiji, kako autor naziva planine, može se pogledati do 9. veljače. A ako vas potakne na istraživanje, tu su i brojne knjige na tu temu. Mnoge su gradske i županijske službe na području grada Zaprešića zbog oštećenja nastalih u potresu na njihovim zgradama preseljene na druge adrese. U tijeku je preseljenje Prekršajnog i Općinskog suda u ulicu Pavla Lončara 2. Sva ročišta su odgođena, a nužne radnje mogu se obaviti u stalnim službama u Jastrebarskom i Samoboru. Gruntovna je također u ulici Pavla Lončara 2. Katastar seli u Zelengraj 15. Upravna tijela Zagrebačke županije i Ured za socijalnu skrb branitelja u Novu ulicu 10.
Matični ured u zgradu općine Bistra, Bistranska 98, i Prigorje Brdovečko, te dežurna ljekarna na Trg doktora Franje Tuđmana 2. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od današnjih vijesti. Pratite nas ponovo sutra u podne i u 17.30, a do tada lijep pozdrav!